Povratak u nove školske klupe za sve je u školi Nikole Andrića bio posebno emotivan trenutak. Vrpcu su simbolično prerezali najmlađi učenici. Evo ga. Bravo. U Vukovarsku osnovnu školu Nikole Andrića vratili su se svi učenici koji su prethodne 4 godine boravili u zamjenskoj školi Antuna Bauera. Tek kad su učenici prvi put ušli u školu, svjesni smo bili koliko to znači. Bilo je različitih komentara, tipa ovo je kraljevska škola. Oni su jako sretni i uzbuđeni. Prvo što se vraćaju u svoju matičnu školu, drugo što škola stvarno prekrasno izgleda. Mi ćemo biti škola koja će se nastava odvijati u jutarnjoj smjeni. Imat ćemo slobodno poslijepodne za sve izvan nastavne aktivnosti koje do sada smo u otežanim uvjetima mogli odrađivati. A u kakvim se teškim uvjetima radilo, najbolje svjedoče ove fotografije. Vidjeli ste svi fotografije, evo ih i u holu škole, kako škola izgledala i ovo danas, to nam je bio cilj. To je dakle bio cilj kojega smo, kako sam rekao i u obraćanju, u 2019. godine, prebacivši osnivačka prava na grad Vukovar, bacili se i uhvatili se u koštac zapravo s tim problemom. Zahvaljujući tada resornoj ministrici Divjak, Vladi Republike Hrvatske, suradnji sa županijom, evo, riješili još jedan kroničan problem u gradu Vukovaru. A za kompletnu obnovu zgrade, nove učionice i kabinete, blagovaonicu i dvoranu izdvojeno je gotovo 25 milijuna kuna. Danas imamo školu koja, kao što sam rekao, je moderna i fina škola. Znate da ne samo po uzoru na ovu školu, nego generalno ima još škola i u samom Vukovaru, ali i diljem Republike Hrvatske, koje rade u dvije smjene koje ne zadovoljavaju pojedinim kriterijima. To će vrlo brzo, mislim da ćemo krenuti sa pozivom za podnošenje prijava za financiranje tih objekata, dakle izgradnja, dogradnja, adaptacija i opremanje. Taj će poziv biti otvoren kontinuirano. Za osnovne škole Vlada je putem nacionalnog plana za oporavak i otpornost osigurala 2,2 milijarde kuna.